Kada radite s radnim pločama, zapravo imate nekoliko različitih opcija, ovisno o tome što želite postići. Jedan način je započeti stvaranjem slobodnih ploča koje prekrivaju sve elemente, a zatim sami napraviti potrebne izraze. To vam daje puno fleksibilnosti. Na primjer, ako trebate samo jednostavan kvadratni izrez, alat cutter je obično najjednostavniji način da to napravite. Ako želite kružni otvor, možete koristiti bul alat. A da znate, bul alat jednako dobro radi i za kvadratne izreze, pa je to svestrana opcija koju vrijedi imati na umu. Drugi pristup je korištenje unaprijed definiranih radnih ploča, koje već dolaze s različitim kombinacijama otvora. To može uštedjeti vrijeme, posebno ako se otvori podudaraju s onim što trebate. Ali evo važnog savjeta. Ako želite produžiti unaprijed definiranu ploču, nemojte jednostavno mijenjati njezine dimenzije, jer će se tada proporcionalno povećati i otvori što ne želimo. Umjesto toga uđite u Edit Mode, odaberite plohu i pomaknite je po osi. Na taj način otvori ostaju u ispravnoj veličini. Koji god pristup odabrali, vjerojatno ćete htjeti dodatno doraditi otvore. Za podešavanje uđite u Edit Mode i odaberite sve vrhove, vertices oko otvora. Prebacivanje u X-ray mode znatno olakšava odabir svih odjednom. Odatle ih možete pomicati po osi pritiskom na G, a zatim tipku za os. Otvor također možete skalirati pomoću prečaca S ili prilagoditi samo jednu stranu tako da prebacite na Face mode, odaberete plohu i pomaknete je po osi pomoću G. Umjesto pomicanja mišem, možete se pomaknuti i za točan iznos, na primjer pritiskom na G, zatim OS X, a zatim upisivanjem 150. Time će se ploha pomaknuti za 150 mm duž X osi. Dakle, ukratko, otvore možete rezati sami ili koristiti unaprijed definirane, a u oba slučaja imate puno kontrole nad time kako izgledaju i gdje su pozicionirani.